Uvijek je lijep dan. U tome je problem. U tome je problem što ljudi ne mogu sada uvijek lijep dan. Jer ako želiš u svemu vidjeti dobro, uvijek će biti dobro. Ako želiš vidjeti loše, uvijek će biti loše. Stvarni percepcije čovjeka. Rođeni Sarajlija radio je kao scenograf u kazalištu, imao suprugu, stan, sve je bilo baš kako treba, sve dok nije odlučio krenuti u poslovne vode. Imao sam kafe galeriju, propao mi je posao i oduzeli mi stan i bacete na ulicu. Nakon kraha preselio je u Zagreb bez ičega, prije svega bez prebivališta, a Hrvatska je jedina zemlja u Europskoj uniji u kojoj se identitet veže uz nekretninu. Ako nemate prebivalište, znači kao da vas i nema, bar što se sustava tiče. Vrlo brzo sam shvatio, ok, Mile, u toj situaciji hoćeš sad plakati, tugovati, tražiti krivice i okrivljivati sebe, druge, državu, sistem, političare i tako dalje, banke, ili ćeš krenuti naprijed. Da, to je Mile. Kada mu život baci rukavicu u lice, on mu uzvrati smiješkom. Zato Mile danas ima osobnu iskaznicu i sobicu od 9 kvadrata. Nije se predao očaju, u tome je njegova tajna. Iz svega što je prošao, on je izašao jači. On sam će vam objasniti kako. U petak sam organizovao jednu akciju, humanitarnu akciju, gdje sam sakupio nešto donacija i predajem to nešto malo novca, skromno ali od srca. Ovo je ulaz u udrugu Dom Nade i to je dnevni centar za beskućnike. Mile je dobri duh udruge. Njegovom zaslugom ovo mjesto postoji. Treba potpisati da jedan beskućnik donira udruzi, jel? Ali Mile je rekao i kad ne bude više bio beskućnik, uvijek će pomagati. Donacija je 200 kuna. Vrijednih 200 da. Kuna. Itekako vrijednih, jer udruga teško dolazi do donacija, a to je mjesto gdje se beskućnici mogu doći ugrijati, otuširati, oprati rublje, tražiti posao i pisati životopise, dobiti pomoć. Kad ti neko priđe i nešto dao, i onda shvatiš koja je to snaga u tome. Upravo tako je i dobio ideju kako pomoći onima koji se nalaze u istoj situaciji kao i on. Daniel je znao da želi pomoći nekome, ali još nije bio siguran kome i kako. Meni je prišao čovjek i ponudio primjerak uličnih svjetiljki, za koje ja, priznajem, još tad nisam čuo. I rekao, hajde što da ne, kupit ću jedan primjerak kad mi je lijepo sve obrazložio. I onako izgleda da je došlo do tog klika odmah. Bio je to Mile koji mu je dao ideju za otvaranje dnevnog centra za beskućnike. Tako posljednje 2 godine ovo mjesto mijenja ljudima živote. Mile i dalje prodaje ulične svjetiljke. Časopis koji je spojio ova 2 čovjeka i mnogima napravio dobro. U prostorije Franjevačke crkve odlazi po novi broj časopisa. Jedan primjerak otkupljuju za 4 kune, a prodajna cijena je 8. Izlazi jednom u 2 mjeseca. Osiguranje osnovnih egzistencijskih potreba, dakle mogu plaćati moju malu sobicu, osnovne neke minimalne troškove i da hoću, ne mogu kupiti neograničen broj časopisa. Zaraditi može od 800 do 1500 kuna, ovisi naravno o vremenskim uvjetima i ljudima, nikako ne omili. On je na ulici svaki dan, 6 sati na istom mjestu i tako već 2 godine. Dobar dan, hvala vam puno. Evo lijep je dan. Rekli ste da će biti padanje, ali ipak je lijep dan. Svašta, tako? Da. Vi ste bili na radiju? Jesam. Jeste, da, prepoznal sam i na televiziji, da. Izvolite. Hvala vam puno. I želim vam puno sreće. Hvala. Hvala vama. Ja sam uvijek zadovoljan i nikad mi se nije dogodilo da nisam prodao ni jednog broja. Kontrola i pravila postoje. Svi oni koji zaradu od časopisa troše na alkohol, kocku ili drogu budu izbačeni iz projekta. Časopis ne smiju nuditi ni biti napadni. Mile tako stoji u tišini sve dok mu netko ne priđe. Ovo su vam ulične svjetiljke, Liza, beskućnike i prodajemo ga mi beskućnici. Neki nisu zainteresirani. Dobar dan, hvala vam puno osjeća. Dok drugi znaju o čemu se radi. Hvala puno, želim ti puno sreće. Ok, thank you very much. God bless, good day, folks. Bog, evo kupio mi trijal, ja sada. U stvari nije kupio, dao mi nešto sitno. Ja. Jer i u svim državama Europske unije ima ovakav časopis, samo drugačije se zove. Noge ga jednostavno više ne slušaju, kaže, pa zato ne može stajati više od 2 sata u komadu, ali zato se osmijeh nikada ne umara. Lako mi se vrate slike kad sam živio porušio. Slike mraka i straha.
jer u noćima bez krova žudite za jutrom. Kad ulaziš u svoju ručanju, moraš biti ti i moraš jedno 5-10 minuta samo stojati i osluškivati da slučajno već neko nije ušao jer možda ima problema velike. Ne znam da li su narkomani, ne znam da li je neki beskućnik sa nožem. Strepio je tako svaku noć 3 godine na ovakvim mjestima. Ovo bi idealno, ja bih sad ovo prisvojio. Bez obzira na smrad? Ne, očistio bi normalno. Jer moraš, jer ne postoji ruševina koja ti ne smrdi. Ovo se očisti i ovdje samo staviš vrata i evo ti djene fine, tople, suhi zidovi i sve. I dobar prostor za beskućnika. Moraš biti snalažljivima što ovaj govori nam, ostati dostojanstven. Nije sramota ne imati. Sramota je poniziti se zbog nekog malog interesa. Zna što znači nemati doslovno ništa, pa i u onom sitnom vidi bezbroj mogućnosti. Svaki dan ustaje u 7 ujutro i obilazi kante za smeće. Skupim recimo neki 5-6-7 boca. Kad nakupim 2 velike vreće, onda odnesem. Onda lijepo je da svaki 7 dana zaradim 30-40 kuna. Nađe on i korisnih stvari koje je netko odbacio, kojima pronalazi novi dom. Jer uvijek, kaže, ima netko kome je potrebnije nego njemu. Ja uvijek imam 5 kuna i prvi na kojeg naiđem nekog siromašnog ili koji sakuplja boce, ja mu danem 5 kuna. Koliko se ja ostavim tad dobro. Mile jednostavno ne zna stati, a u prilog tome govori i preko 500 sati volontiranja u raznim udrugama i akcijama, zbog kojih je nominiran za volonterski Oskar prošle godine. U tome se osjećam sretno, u tome se osjećam, to sam ja. Gdje imaš da. Više kad daješ? Da, pa uvijek. Jer imam osmi. Imam, kad mi neko kaže hvala, kad osjeti ne, i koliko si lakši, koliko ti je ljepše. Filozofija je to čovjeka koji zna da još puno toga može dati bez obzira na stanje u novčaniku. Stanje duha je ono koje pokreće svijet. Petra je profesorica, otvorila je glazbenu školu za one koji si to ne mogu priuštiti, a sada s Milom smišlja plan o humanitarnoj akciji za svoje učenike. Želim da dam taj neki svoj udio na taj način što ti i ja mogu osigurati i prosim. Ono što je moja glavna ideja bila donacija instrumenata. Svojim humanitarnim akcijama do sada je Mile prikupio 25.000 kuna i sve ih je podijelio. Za to ih je i skupljao. On to radi nevjerovatno jako, sa genijalnim posljedicama. Dakle, jedna mini posljedica toga je da nakon što sam recimo ja iscrpljena ili sam ono down zbog nečega, me on podigne. A jedna maksi posljedica je to da on radi čitave akcije s kojima skuplja da pomogne drugim beskućnicima. Dakle, po školama čovjek ide i ne kaže ja sam beskućnik, nego pomognite drugim beskućnicima. Njegova borba da postane legitiman član društva trajala je 5 godina i postao je prvi beskućnik koji je dobio osobnu iskaznicu. Kada joj je dobio, prvo što je s njom napravio je učlanio se u knjižnicu. Borbu s birokracijom prikazao je u svojoj samostalnoj izložbi. Ovo mi je prva godina kad me ima samo malo. Ovo je druga godina kad ima već 2 polovine. Ovo je treća godina kad se već skoro vidi Mile. Ovo je već godina kad sam postao prodavač ručnih svjetiljki. Ovo je već skoro da me se vidi i ovo je kad sam prije 15 dana dobio tu osobnu iskaznicu. Po zakonu bi Centar za socijalnu skrb trebao prijaviti prebivalište beskućnicima na svoju adresu. To se nije činilo jer je zakon kao i mnogi u Hrvatskoj nejasan, pa je centar tvrdio kako to ne može provesti. A Mile je hodao od institucije do institucije i tome stao na kraj. Tako je otvorio vrata i drugima poput njega da ostvare svoja prava. U bogatstvu se ne oholi, a u siromaštvu se ne ponizi. Dakle, postavio sam neke sebi moralne kriterije. Sljedeći korak koji želi ostvariti je otvaranje udruge za beskućnike. Ona će se baviti resocijalizacijom beskućništva, ali kroz male manufakture i kroz programe zapošljavanja tih beskućnika. Bez obzira na sve što je prošao, umjetnički duh u njemu nikada nije potonuo i ne da mu mira. Po kantama nalazi sve materijale od kojih stvara nove umjetnine. Mnogi traže smisao u života. Ja sam ga našao. Ja sam našao smisao baš u tom širenju ljubavi, u tom širenju dobrote.
Jede dva puta na dan doručak i oko 5 popodne, kaže čuva liniju, a zapravo toliko ima posla da ni ne razmišlja o tome. Vremena ima, ideja i snage, a najviše dobre volje. U dan osmih. Osmih mi je najvažniji. Halo. I baš to Mile dijeli svaki dan gdje god dođe. Svjestan je da uvijek postoji netko tko je u težoj situaciji i kome je potrebno pružiti priliku. I kad nekome kažem da sam zaista sretan, ja sam zaista sretan. I sreća se gradi unutar sebe.